Pa evo, proteklo je već 4 godine od mog prvog izbora za predsjednika Hrvatskog gimnastičkog saveza. Nije bio lak period, krenulo je sa pandemijom, potresima i ostalim situacijama koje su zadesile Hrvatsku i utjecalo i na sport, ali evo, drago mi je da smo uspjeli i u takvim okolnostima povećati broj gimnastičkih klubova, povećati broj sportaša, zadržati ovu visoku razinu sportskih rezultata, osvojiti još jednu olimpijsku medalju, tako da definitivno je cilj nastaviti na taj način i u idućem mandatu. Dobio sam evo još jedno povjerenje od naše hrvatske gimnastičke obitelji da vodimo ovaj savez skupa sa svojim potpredsjednicima Robertom Seligmanom i Tinom Erceg-Pejković, s kojima vjerujem da ćemo zajednički i dalje nastaviti razvijati i ovaj sport, povećavati broj klubova, povećavati i broj djece sportaša koje treniraju gimnastiku, popularizirati sport i da ćemo organizirati vrhunska natjecanja kao što je ovaj svjetski kup u Osijeku, kao što je međunarodni turnir Svjetske gimnastičke federacije u ritmičkoj gimnastici Aura Cup u Zagrebu i da ćemo u idućem mandatu organizirati i europsko prvenstvo, što je naš sljedeći korak i želja. I vjerujem da ćemo poboljšati i infrastrukturu gimnastičku, pogotovo što se tiče zapadnog i južnog dijela Hrvatske. Nedostaje nam adekvatna gimnastička dvorana u Primorsko-goranskoj županiji i u Splitsko-dalmatinskoj županiji na jugu i to su neki od glavnih ciljeva kojima ćemo težiti u idućem mandatu.